Pozdrav svima, ja sam Tomislav iz trgovine, Tom iz Evo stigla nam je ova ruska potopna pumpa. Prema tome, e, klasika, ekstra čvrsta, ekstra teška, jako dobro tu zabrtljena na spojevima, e, cirka 6-6,5 metara ima kabla. Ona može pumpati do, e, do, do 25 litara u minuti. 25 litara u minuti može pumpati i vadi sa dubine do 90 metara. Pumpa je dostupna u trgovini Tomi u Bedekovčini, trgovini Tomi u Donjoj Stubici ili šaljimo poštom, onda trebamo vaše ime, prezime, adresu, poštanski broj i grad. To je to, ruska potopna pumpa, trgovina Tomi Bedekovčina. Pozdrav!